Moj otac je sve svojim rukama stvorio. Odbio je raditi u poreznoj upravi jer nije imao srca seljacima po Ravnim Kotarima i Bukovici na ime dugova oduzimati telad i krave. A kakav krasan stan je dobio kolega koji je naslijedio njegovo radno mjesto. Volio je zemlju u kojoj je živio. Uvijek je mislio da ima potrebitijih od njega. I kao da primjećivao nije što sve odjednom imaju autoprijevoznici, mesari, skladištari, limari, krčmari, drugovi gospoda, što su ih babe od buha otele jedva. I kao da nije znao da će im uvijek biti malo. Znao je samo zasukati rukave i u zemlji i preko granice. Mater je grintala da ne cijeni svoj rad i da ne zna pogoditi cijenu, a on bi zidao i pjevušio: oj, Jelena, kćeri moja jedna. Ne sluteći da će drugovi foteljaši koji su sve dobili uskoro sve raščerupati onim svojim finim kancelarijskim prstima i da on svoju unuku Jelenu nikada neće upoznati. Jer tako su odlučili oni koji su sve dobili i oni koji su se kleli. Moj otac nikada ništa nije dobio i nikada se ni u šta nije kleo. Samo je pjevušio i radio, a ja sam na njegovom odru kroz suze gledala samo u te njegove žuljevite ruke, da ih nikada ne zaboravim.